uskliknimo: radoj se blagodatna, Gospod je s tobom. Blagovijesti, nekada su one bile jedan od najradosnijih i najsvjetlijih dana godine, praznik sa kojim je ne samo svjesno, već rekao bih i podsvjesno, bila povezana nekakva likujuća intuicija i svjetlo sagledavanje svijeta i života. Šta se dogodilo u trenutku kada je mlada djeva, gotovo djevojčica Marija odjednom čula kao iz neke dubine ili kao sa neke visine taj čudni pozdrav: radoj se. Upravo je to anđeo Gospodnji rekao Mariji. Dođite u crkvu na blagovijesti na Bdenijevu i osjetit ćete tu radost u trenutku kada poslije dugog iščekivanja i narastanja službe on počne da pjeva tako tiho, a opet tako božanski predivno. Arhanđela glas ti govori prečista: raduj se, i opet kaže raduj se. Prošli su toliki vijekovi, a mi danas slušamo taj poziv na radost, i radost u toplim talasima iznutra ispunjava naše srce. Čemu se raduje naše srce? Prije svega samoj Djevi Mariji, čiji je lik preispunio sobom čitav svijet, koji nas gleda sa ikona i fresaka, koji je postao jedno od najvećih i najčistijih ovapoćenja ljudske umjetnosti i ljudskog stvaralaštva. Vjernost, čistota, cjelovitost, sve cijelo samopredavanje, beskrajno smirenje, sve to za nam je podjetio Marijinom odgovoru Arhanđelu Gavrilu: evo sluškinje Gospodnje, neka mi bude po riječi tvojoj. Recite, ima li na ovom svijetu, u svekolikoj njegovoj bogatoj i složenoj istoriji, ičega ljepšeg i uzvišenijeg od ljudskog lika ove djeve? I zaista se, kako pjeva crkva njoj prečistoj i blagodatnoj, raduje sva tvar. Radujemo se jer se divimo i osjećamo da je lik Majke Božije svada sa nama, kao naše imanje, kao naša utjeha i ukrepljenje, kao nadahnuće i pomoć. Radujemo se tome što, gledajući njen lik, osjećamo da je tako lako vjerovati u nebesko plavetnilo ovoga svijeta, u nebesko prizvanje čovjeka. Radujemo se blagovijestima, dobroj vijesti koju je Mariji saopštio anđeo Gospodnji, da će Bog ljude ponovo obdariti svojom blagodaću i da će ubrzo kroz nju, kroz tu potpuno nepoznatu djevu, početi da se izvršava tajna spasenja svijeta, da će joj doći Bog, i to ne u grmljavini i strahu, već u radosti, u punoti djetinjstva, i da će se kroz nju svijetu zacariti dijete, nejako i bespomoćno, ali dijete koji će zauvijek i za svagda pobijediti sve sile zla ovoga svijeta. Eto, to je ono što praznujemo na blagovijesti. Eto zbog čega je ovaj praznik uvijek bio i zauvijek ostaje praznik radosti i svjetlosti. Srećan praznik, Bog vam blagoslovi, svako dobro darovo, molitvam Presvete Bogorodice. Amen.